Nalazimo se na 6000 stopa iznad tla i ovo su trenuci prije nego što se usudimo jesti u najvišem restoranu jer smo obitelj koja voli dvije stvari, visine i hranu. Tako smo odlučili spojiti ono što volimo i vidjeti koliko daleko možemo ići pokušavajući jesti u najvišim restoranima. I nakon svega vremena, truda i novca koji su bili potrebni da stignemo ovdje, ostanite s nama da vidite hoćemo li se usuditi večerati na 6000 stopa. Ali započinjemo naše putovanje u Dubaju, gradu gdje čak i večera može biti na nebu. Podignut dizalicama, ovaj restoran obećao je biti jedno od najnezaboravnijih iskustava u našim životima. Sljedeće, večeramo na nebu, doslovno viseći iznad Dubaja. Ova dizalica nas podiže 165 stopa u zrak. Gdje si li išao u kupku? Neće biti prilike. A ako odjednom želiš? Onda se upiške. Restoran se spustio i osoblje je počelo pripremati za sljedeće podizanje. Postoji otok gdje će kuhari pripremati privatnu večeru. Ove gamerske stolice čine da se osjećamo kao da smo streameri. Sjeli smo na svoja mjesta i oni su nas vezali kao da smo na roller coasteru. Wow! Dizalica nas je počela dizati sve više i više, a pogled prema dolje postajao je sve strašniji. Bolje ne gledaj dolje. Samo nemoj. U jednom trenutku doslovno smo bili oči u oči s neboderima. Pogled je bio nevjerojatan, ali pomalo zastrašujući. Ne sviđa mi se. Kako bi trebao ovdje jesti? Čak i kad pogledaš svoj tanjur, još uvijek možeš vidjeti tlo. Zašto se držiš tamo? Za sigurnost. Koliko smo još visoko? Dovoljno. Sve se trese. Ali koje nas emocije čekaju na večeri na najvišem panoramskom kotaču na svijetu i večeri u najvišoj kuli na svijetu na 122. katu? Pravo pitanje je bilo što nas čeka u restoranu na 6000 stopa. Konobarice su zamolili da predaju naše restoranske putovnice gdje smo odabrali što želimo jesti gore na nebu. Kuhari su počeli posluživati naše prvo jelo i za samo nekoliko minuta konobari su ga dostavili do našeg stola. I napokon započinjemo naše prvo jelo u ovom videu. 165 stopa u visini podignuti dizalicom. Pogled je nevjerojatan, vjetar puše i sada je vrijeme da ga konačno probamo. Koliko to košta? To će me koštati života. Naše prvo jelo je salata. Helen se nije usudila jesti sama jer je gledajući u svoj tanjur tlo bilo upravo tamo dolje. Ne brini, Helen, možeš ti to. Teško je. Remeni prestaju savijati. Previše se bojim pogledati u svoj tanjur jer čim to učinim završim gledajući dolje. Helen! Ajde, pusti. Hej, ekipa! Što da radim ako trebam na WC? Ne možeš. Ništa. Ali zašto? Moraš ga držati. Nema ništa za radit. Vrti se! Budi oprezan. Vrti se! Ovo je ludo zastrašujuće. Pogledaj moju nogu. Ovo nije normalno. Ovo nije normalno. Još uvijek se držiš? Hajde. Ne mogu stići. Hej, nemoj pozivati. Sve se ljulja. To sam zigat, želiš se okrenuo. Ne želim to, ne. Dok smo pokušavali jesti, pogled na Dubaj oko nas bio je nevjerojatan i s vremenom je strah od visine počeo nestajati. Sljedeće je stiglo drugo jelo. Naše sljedeće jelo je riba na nebu. Riba nikad prije nije bila ovako visoka. To je losos s kuhanim povrćem, graškom i vrhnjem. Ovo jelo je tako ukusno. To je istina. Ovo je naša najekstremnija večera ikad. I dok su svi jeli, odjednom smo se počeli vrtjeti. Previše se vrtim. Brzo i okrenuli smo se na drugu stranu. Ako kuhar donese umak, spreman je sjesti i oni ga ovdje bacaju katapultom. Nakon nekog vremena prevladali smo strah i jednostavno uživali u večeri i pogledu. Pa, osim Helen i Glena koji su ponekad držali ogradu. Kad je sunce počelo zalaziti, kuhari su počeli pripremati naš treći slijed desert. I naše posljednje jelo, dezert. Desert! Završimo naš obrok kako bismo prešli na sljedeći. Pretplatite se! Nakon te nezaboravne večere na nebu, 164 stope visoko, otišli smo testirati se na panoramskom kotaču od 820 stopa. To je najveći na svijetu, drži Guinnessov svjetski rekord za panoramski kotač. Vrijeme je da se popnemo na najveći svjetski panoramski kotač. Ukrcavanje nije bilo brzo. Ulaz je cijela zgrada, a zatim smo morali ići na drugi kat. Bok, dobrodošli. Zaboravili ste me. I napokon, ušli smo u ogromnu kabinu. Dobrodošli u našu privatnu kabinu. Unutra je ogroman stol, privatni kuhar, konobar i ogromni prozori svuda okolo. Bit će nam poslužena privatna večera. Ovaj panoramski kotač visok je oko 820 stopa, otprilike visina 60 katnog nebodera, a prava ljepota bit će na vrhu. Prvo jelo je salata. Wow, ova salata izgleda nevjerojatno. Probajmo je. Savršeno je. Ovo je tako dobro. Da.
Mislim da je ovo vjerojatno jedan od najboljih restorana u kojima smo bili do sada. Da, sviđa mi se. Tako je otmjeno. Vrlo je ukusno. Ali hoće li nas restoran na najvišem tornju na svijetu oduševiti tim pogledom na otmjeni interijer i hranu? I ostanite do kraja da vidite kako je jesti na 6000 stopa iznad tla. Ovaj pogled je nevjerojatan. Iskreno, ovo je najromantičniji restoran koji smo ikada doživjeli. S cijelim Dubajem pod vašim nogama. Ovaj je mnogo sigurniji od prethodnog restorana. Ovo je nevjerojatno. Faktor iznenađenja je 10. Ovaj restoran je puno bolji od Večere na nebu. Iskreno, iznenadilo me. Izgleda jako cool. Rekao bih da, stvarno me zadivilo. Nisam mislio da mogu jesti na panoramskom kotaču. Vrlo je čudno, ali sviđa mi se. Ovo je tako jedinstveno iskustvo. Nisam to očekivao. Sljedeće glavno jelo je opet losos. Evo glavnog jela. Ovo je losos s povrćem. Izgleda savršeno. Čini se da je riba obavezna u svakom restoranu na visini. Da, pretpostavljam. I napokon dezert. Ovo je naše posljednje jelo. To je dezert. Mislim da je ovaj restoran najbolji. To je najbolje iskustvo koje smo imali. Da, isto. Ne želim biti izbačen. I koliko je to koštalo naš obiteljski budžet, Helen? $2000. Wow. Dakle, ovo je skuplje od onih drugih mjesta. I nakon najvišeg panoramskog kotača na svijetu idemo u restoran u najvišem tornju na svijetu. Restoran se nalazi oko 1450 stopa iznad tla. To je najviši restoran na zemlji. Ali prvo moramo ići gore super brzim liftom. Idemo gore u restoran Atmosphere na 123. katu. Dizalo je tako brzo da nam uši začepljuju. Unutra nas je dočekao luksuzni interijer, prekrasan namještaj, ogroman luster, zlatni ulaz i nevjerojatan pogled na grad. Samo pogledaj naš pogled kroz prozor. Hrana je stigla i izgleda apsolutno zadivljujuće. Imam toliko zlata na tanjuru, juhu s pozlatom. Imaš zlato u svojoj juhi? Zlatna juha. A što je s tobom? Imam foie gras. Foie gras? Pokušajmo. I upravo ovdje naručila sam si langustine. Dobar tek. Dobar tek. To je tako dobro. Volio bih da mogu jesti ovakvu hranu svaki dan. Mislim, ozbiljno, svaki obrok. Ne bi mogao prestati jesti. Da, to bi bilo sjajno, posebno s ovim nevjerojatnim pogledom. Poslužili su nam nevjerojatna glavna jela. O moj Bože, pogledaj. Vau! Pogledaj tvoju malu gljivu. Crna sol? Provjeri ovo, mali buket. Izgleda kao kolačić, neka vrsta čipsa. Okus je kao čips od krumpira. Čekaj, ti ne jedeš čips. Ovo je dobro. Malo je ljepljivo. Tako ukusna govedina. Ovo je vjerojatno Wagyu govedina iz švicarskih Alpa. Kako govedina može biti ovako mekana? Umak je ukusan. Nisam siguran što je, ali je ukusan. Želiš li probati meso? Je li ovo za mene? Tako nježno, stvarno nježno. Sretno smo završili sva naša jela kako bismo mogli ići dalje i više. Ta večera je bila nevjerojatna. Da, tako sjajno. A sada idemo prema planinama. Iz najvišeg restorana na svijetu krenuli smo prema planinama Crne Gore. Vozili smo se zahtjevnom planinskom cestom da bismo stigli ovdje. Nalazimo se 6000 stopa iznad tla i ovo je najviši restoran u kojem smo ikada bili. Pogled na Crnu Goru odavde je apsolutno zadivljujući. Koliko smo se vozili ovdje, Toni? Trebalo nam je oko 3 sata. Možeš čak vidjeti aerodrom odavde. Kao upravo sada avion poljeće, a mi smo zapravo viši od njega. I sada izgleda kao mala buba. I oni su gubitnici. Oni su previše nisko. Možete pit čaj, uživat u kroasanu i uživat u zadivljujućem pogledu. Ovo je vjerojatno najstrašniji kafić u kojem sam ikad bio. Pa, dok jedeš, ne gledaj preko ruba. Da, bolje ne gledat dolje. Ostavite komentar. Biste li se usudili sjesti u ovakav kafić? Ili više volite ostati negdje bliže tlu? Pa, kroasan ovdje je vrhunski, vrijedi doći čak ovdje zbog njega. Da, kroasani su stvarno dobri. I visina je važna. Sretno smo uživali u našim kroasanima. Odobreno. Odobreno. Sve mi je po ustima, zar ne?